Dobrodošli natrag, gledate N1 studio u živu u kojem, kao što sam najavio, pozdravljam Radu Borić iz platforme Možemo, koja je u Saboru osvojila 7 mandata. Dobar dan, dobrodošli gospođo Borić. Dobar dan, lijepo pozdravljam gledateljice i gledatelje i zahvaljujem gotovo 120.000 onih koji su odlučili našoj platformi dati glas. Jeste li i kako proslavili ovaj zaista uspjeh, kažu svi, mjereno u početnim pozicijama i s rezultatom, da je to zapravo najveći uspjeh izbora? Rekla bih da jeste. Ako se svi prisjetimo da smo prije mjesec i pol, da nismo bili ni u anketama ili ono što se kaže 0,2 statistička pogreška. Pokazali smo dakle u mjesec i pol dana što znači srčanost, što je ono što smo naučili iz aktivizma i koliko se kreativnošću i poštivanjem građana i građanki, razgovora s njima, koliko se može napraviti u tako kratkom roku. Sada, kako znate da smo sve u koaliciji naše stranaka, da to nisu bili neki veliki resursi kakve su imale ove velike dvije duopolne stranke. Pokazali smo doista što se može napraviti. Proslavili smo također različito i kreativno. Evo vidim da pokazujete, bili smo na terasi Muzeja suvremene umjetnosti. Za razliku od mnogih, mi smo doista se i pridržavali mjera. Naravno da to nekada i popusti kad želite nešto proslaviti. Malo mi je glas još uvijek i otišao, jer smo da kako vikali svi skupaj pa možemo, možemo. Da, kažete aktivisti ste i tako ste i došli do ovoga rezultata. To je često i kritika bila da što ćete vi u politici s obzirom da dolazite iz toga sektora. Kakva će onda u odnosu na vaš prijašnji život pod navodnicima biti vaša politika? Pa ono što nam je gospodin premijer zamjerio, to je taj politički aktivizam i mi smatramo da su mnogi, a to su pokazali rezultati, bili politički pasivisti. Pogledajte kako su izgledale kampanje sa ono okupljanjima ili HDZ-ova kampanja gdje je premijer ispred, a neki ljudi samo stoje kao statisti iza njega. Mislim da aktivizam je upravo ono što je ovoj politici nedostajalo. I aktivizam je politika i ovaj uspjeh nije uspjeh samo nas iz platforme. Rekla bih da je to uspjeh 30 godina različitih okupljanja oko različitih pokreta. Da li su to pokreti bili oko zelenih, antiratni pokret, da li su to svi pokreti protiv žena, svi prosvjedi protiv naših šerifa, ne samo u Zagrebu, tu je i Srđe Naš koji je polučio odličan također uspjeh u Dubrovniku. Dakle, mislimo da je aktivizam ono što su građani prepoznali da se tako vode politika. Pogledajte kako su izgledale sjednice Sabora, gotovo da je bilo sramotno kako zastupnika nije ni bilo, osim kad je trebalo dići ruku onako kako im se govorilo da moraju. Mi smo promijenili skupštinu. Bilo je dovoljno četvoro ljudi u skupštini iz naše koalicije, dok su drugi pretrčavali i postajali žetončići. Mi smo bili uporni, imali smo znanje. Ja sam sama naučila čitati gradski proračun kao roman, u stvari bolje rečeno kao krimić. Mi ćemo se spremati za skupštinu, mi ćemo stvarno uporno tražiti odgovore i mi ćemo biti prvi ti koji će tražiti da kada sada se sazove saziv 10. da ne odlazimo dok ne donesemo zakon o obnovi Zagreba i okoline. Dobro, jeste li vi svjesni da ta pozornica je drugčija, ova saborska, od ove skupštinske? Pa nije to uveliko drugčija. To nije uveliko drugčija. Ako uzmete, uvijek se govori ovo Zagrebačka skupština i vidite kako je Zagreb dominantno bio važan i oko pobjede. Ona može Dobro, biti... Ovo je kao lokalna politika, ovo je nacionalna, jel? Tako je, svejedno što je tema. Mislim, riješiti se lokalnog šerifa u Zagrebu je naravno simbolički je Bandić. Sjetite se samo kako je na izborima za Europski parlament, na primjer, dobio Bandić broj 2, je dobio u Dalmaciji glasove na predsjedničkim izborima. Dakle, građani prepoznaju da je neko mjesto i simboličko mjesto. Briga za zelenu ekonomiju ili za gospodarenje otpadom u Zagrebu ne odnosi se samo na Zagreb. Pogledajte od ne znam, od Splita do Dvora na Uni. Dakle, pitanje kojima, teme kojima smo se mi bavili su jednake teme koje brinu građane u svim dijelovima Hrvatske, a sigurno ćemo znati i za, naravno, i za takozvane, jeli, zajedničke velike teme naći odgovor. Dobro, kako ćete to učiniti kada vas je, sami kažete, 6 u toj koaliciji, 7 sedam. Sedam. Ulazi, da. Mislio sam 6 stranaka, a 7 mjesta.
elita. To je puno različitih i ljudi i opcija. Hoćete li moći ne, to uskladiti? Ne, to nije puno, budući da od nas šestoro su dvije stranke municipalne, dakle gradske, Zagreb je naš i za grad, koje su vrlo bliske i sa platformom Upravo možemo. Dakle, to je, rekla bih, jedna priča, također i Orah, koja je zelena priča. Dakle, jedan je spektar, mi smo ta nova zelena ljevica za 21. stoljeće i nova ljevica i Radnička fronta. Dakle, rekla bih da tu uopće nema razlike, to je spojena posuda između zelenoga i crvenoga i lijevo se danas treba također promatrati kao zeleno, to jest mislimo da je danas jako važno govoriti o održivom i neodrživom, a ono što danas hrvatska politika jeste, ona je neodrživa. Nećete biti zvijezdare Patica, kaže Škoro, on ne želi da njegov pokret bude takav. Radimir Čačić, koji će uskoro isto ovdje biti gost, kaže vi ćete se raspasti i uskoro razići. Pa mislim, ne znam odakle gospodinu Čačiću, trebao bi doista pogledati što se dogodilo s reformistima ili njegovim bivšim HNS-om i kako su se stvari raspadale. Kod gospodina Škora sam sigurna da će već biti oni koji će pretrčati, zato što je to apsolutno nehomogeno tijelo. Kako neko može reći da ćemo se mi raspasti ukoliko smo upravo četiri stranke u Saboru, od šest tih stranaka četiri su bile i u skupštini, u tri godine se nije dogodio s nama niti jedan, niti incident, niti sukob, niti je nitko mogao biti kupljen. Nama je doista dosta klijentelizma i korupcije i pokazat ćemo da je to ključ, a sigurna sam da će se borba kakva je bila u gradu Zagrebu nastaviti. Dobro, dakle, neće biti žetončića kod vas, ali je li moguće da podržavate vladu na nekim pitanjima, nekim točkama, nekim zakonima, jer ako mogu Furio Radin i Milorad Pupovac, zašto ne biste vi? Pa ne radi se tko drugi može. Dakako, mi ćemo svaki prijedlog zakona ili promjena zakona razgovarati o tome. Mi ni u skupštini nismo bili oni koji bi glasali protiv samo zato što smo bili oporba. Bilo je žalosno da taj isti HDZ koji je do jučer bio u savezu sa gospodinom Bandićem, da je dakle glasao, osobno bi znali reći da se slažu s nama, ali eto, takve su bile instrukcije. Kod nas neće biti instrukcija na štetu građana Republike Hrvatske. Ali recimo, sad dogodi se ovaj zakon o obnovi Zagreba koji je premijer sadašnji i budući najavio da će biti prvi, to je rekao prije izbora, ali ponavlja, čini mi se, i jučer kad ga se pitalo što, da nema vremena za čekanje, Zagreb nema vremena za čekanje, onda ste vi spremni podržati dobre stvari u tom zakonu ili čak zakon cijeli ako je on dobar? Treba vidjeti da li on dobar. Mi smo napravili svoje prijedloge, ono što se inače zove alternativni neki prijedlozi ili prijedlog zakona. Sigurno ćemo i mi ponuditi neka od rješenja. Mi nikada unaprijed, nikada nismo protiv nečega što mislimo da je na korist građana. Mislim da su građani na ovim izborima, pogledajte kako je prošao gospodin Bandić, koji bi često kolegi Tomaševiću govorio, kad vi dođete na vlast, ja sam izabran toliko i toliko puta, pogledajte, pa on je apsolutno politički mrtvac u gradu Zagrebu. Je li njegov politički kraj ovo što se dogodilo na izborima, da bi 1,75? Da, on čak nema niti onoga jednoga kojeg ga imao prije, pa da bi mogao kupovati u Saboru, i to je jako dobro. A mislite da to će slijediti ista sudbina i na razini grada, odnosno u Zagrebu? Ja se nadam, da. Ja se doista nadam, da. Građani su sada pokazali, pogledajte kako su građani grada Zagreba ili ove četiri izborne jedinice u kojima smo prošli. Mislimo da građani su prepoznali kako je bilo moguće da ovako, nakon potresa, i žao mi je da nije i HDZ kažnjen više no što je. E pa to sam vas baš htio pitati. HDZ je zapravo nakon 25 godina prvi u prvoj izbornoj jedinici, što je samo središte Zagreba. Očito nisu zamjerili Plenkoviću što nije donio taj zakon i cijene valjda što je napravio za njih, ili? Pa nekako mi je žao da ne postoji ta dobra politička kultura u kojoj građani bi odlučivali upravo o tome da ne može stranka koja je zamislite u nedavnom periodu kolike je izgubila ministre zbog korupcije, stranka koja zbog klijentelizma i korupcije mladi ljudi odlaze iz zemlje, a ti si roditelji možda će su djeca otišla, će ponovo dati glas
Plenkoviću i HDZ-u to stvarno žalosti. Žalosti zato što mi se čini da je još uvijek u ovoj zemlji važnija prošlost nego budućnost. Da je važnije domoljublje i to isprazno domoljublje, no što bi to bile politike, održive politike za Hrvatsku za 21. stoljeće. Dok ne promijenimo političku kulturu, dok ne promijenimo da se doista vidi što je to što Hrvatska treba, da nije dovoljno, a to imate vrlo često, čućete birače HDZ-a reći, ali oni su naši. Po čemu su naši? Treba vidjeti što znači, Plenković jučer rekao, za hrvatski suverenizam. Pa suverenizam sigurno neće biti žice na granicama, nego će biti briga sačuvati ovo malo još javnoga dobra koje nam je preostalo. Pa vidjeli smo i zbog COVID-a, i zbog potresa koliko je važno imati i program lokalizacije, zelene javne nabave. Mislim da građani, nažalost, moraju slušati i druge, ne unaprijed otpisivati one za koje će reći da su ljevičari i naravno glasati za neke za upravo za to, za domoljublje umjesto budućnosti. I na kraju osvrnimo se i na SDP, neću o odnosu vas i njih i tome jeste li motili ili niste glasove, nego u budućnosti kad vaši kolege kažu radit ćete dar mar u Saboru, znači li to da ste spremni preuzeti ulogu glavne oporbe u odnosu na stranku koja čak brojčano ima više zastupnika, ali očito da tamo ništa ne funkcionira? Jesmo, spremni smo, doista dolaze ljudi koji su i borbeni i uporni, imaju znanje. Darmar možda nije dobra riječ, ne želimo biti pernari u Saboru i na sreću da smo izgubili neke ljude kao što je to Glasnović. Mislimo da trebamo jedan pristojni Sabor, jedan Sabor koji će argumentirano govoriti o stvarima. Sigurno da ćemo surađivati i sa drugima, ne samo sa SDP-om i sa drugom oporbom, i mislim da je važno pokazati građanima da Hrvatska može bolje. Gospođo Borić, hvala vam lijepa što ste bili gošća N1 Studio Živo. Zahvaljujem na pozivu.